Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večeras u Bujici imamo dva gosta iz herojskog grada Vukovara. Mi nismo kao hrvatski političari koji se Vukovara sjete samo 18. studenog. Mi za Vukovar radimo medijski kad god treba i nije nam teško uopće. I zbog toga večeras u Bujici pozdravljam pukovnika Tomislava Josića, predsjednika stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Gospodine Josiću, dobar vam večer. S nama je i gospodin Željko Markšić Zengao iz Odjela za medije Stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Gospodine Markšiću, dobro večer i vama. Dobro večer vama i vašim gledateljima. U Vukovaru je u nedjelju proslavljen Dan grada. Svečanost je uveličana i dolaskom organizatora obrane Vukovara i osnivača tamošnje HDZ-a, gospodina Tomislava Merčepa, kojem ovim putem upućujem srdačan pozdrav. A ono što je mene kao, eto onako možda i privatno malo uistinu i politički dirnulo, to je da je legendarni HOS-ovac, Francuz Jean-Michel Nicolier dobio svoj spomenik na svom mostu. O tome govori i naš uvodni prilog. Je ne veux pas que Jean-Michel devienne un symbole. Il ne l'aurait pas voulu. Ce n'était pas un être exceptionnel. Il avait des qualités et des défauts comme tout être humain. Mais il avait une qualité première. Il avait horreur de la justice. Ne bih željela da Jean-Michel postane simbol. On to također ne bi volio. On nije bio neko izuzetno biće. Bio je čovjek, imao je svoje ljudske slabosti, mane i kvalitete, kao što ima svako ljudsko biće. Ali imao je jednu prvenstvenu osobnost. Grozio se nepravde. Et dès qu'il a pris ce qui se passait en Croatie, il prit fait et cause pour celle-ci. Il a... Čim je saznao što se događa u Hrvatskoj, odmah je znao da će se za nju i opredijeliti. Il a fait lui-même le choix de rejoindre les combattants croates. Sam je donio odluku da se pridruži borcima za Hrvatsku. Il était français et alors il aurait très bien pu être d'une autre nationalité. Lors des combats, seule la valeur humaine compte. Il était avec des ressortissants croates et bien lui est devenu croate de cœur. Ils étaient égaux. Bio je Francuz po nacionalnosti, no mogao je biti i bilo koje druge nacionalnosti, jer za vrijeme borbe jedina vrijednost koja se računa je ljudskost. On je bio sa svojim hrvatskim suborcima, ali je u srcu i on postao Hrvat. Bili su jednaki. Legendarni HOS-ovac, Francuz Jean-Michel Nicolier, nakon svog mosta u Vukovaru je dobio i spomenik. Ove nedjelje na Dan grada otkrio ga je gradonačelnik Vukovara Ivan Penava u društvu Michelovih suboraca i majke Lilian Fournier. Ove riječi koje su u podnožju biste Jean-Michela Nicoliera su, rekao bih, tako vjerojatno i nesvjesno i nesluteći što će se dogoditi, zapravo na takav jedan duboki pjesnički i filozofski način izrečene da govore same za sebe. Znači, ja ću ih ponoviti, ja sam kao dragovoljac došao u Vukovar, sa njim sam i u dobru i u zlu. To je, mislim, poruka koju je on poslao i za koje stvarno više čovjek nema što reći. I ovo je samo jedan mali način da mu kažemo hvala, jer šta god napravili, učinili, zahvaliti se ne možemo. Na otkrivanju vukovarskog spomenika francuskom dragovoljcu, smaknutom na Ovčari, bili su i njegov brat i nećak, a naročito su dirnuti bili veterani HOS-a. Mi smo njega strašno dobro i čuvali, pazili da ne nasrada direktno ovdje. On je inače bio vrstan i vojnik i pouzdan, mogao si oni mali sitni sate kada se hoće da ode na neki odmor, mali i kratki odmor, to je se, mogu si 100% pouzdan biti da moraš 100% odmoriti ti par sati koliko smo imali neke pauze. Na slabom engleskom i na njemačkom dobrom sam mu pokušao objasniti da mi idemo na čašća, da idemo u proboj. I on je jednostavno rekao, no, žene komenci, mislio da će za 7 dana da se ponovo vidimo in Vik Zagreb, da ćemo se vidjeti u Zagrebu, a nije ni slutio da će se to biti njegovi, znači 7 dana ćemo doći, znači taj smrt.
Dan grada Vukovara nakon dugo godina ponovo je obilježen vrlo svečano, a dobru atmosferu pokušali su pokvariti čelnici SDSS-a, političkog krila pobunjenih Srba u Hrvatskoj. Zbog nazočnosti Tomislava Merčepa, organizatora obrane Vukovara i osnivača Vukovarskog HDZ-a, sa svečane sjednice gradskog vijeća demonstrativno su otišli saborski zastupnik SDSS-a Dragan Crnogorac i vukovarski dogradonačelnik Srđan Milaković. Gospodine Josiću, izgleda da, evo, jedan Francuz puno više voli Hrvatsku od nekih koji u njoj danas žive. Žalosno je vidjeti da je čovjek došao iz Francuske se boriti u Hrvatsku, a u isto vrijeme su puno Hrvata pobjegli u isto vrijeme iz Vukovara. Drago mi je da je bio, žao mi je što je tako završio, drago mi je da je gradonačelnik Penava uspio bar jedan dio ispraviti onoga što je trebao napraviti bivši gradonačelnik, a nije htio. Tako da sa ponosom smo otkrili i spomenik i taj most koji je dobio i rado ga se sjećamo, u našim srcima će uvijek živjeti. Žao mi je samo što je tako završio. Kad kažete da bivši gradonačelnik iz SDP-a, prijatelj Zorana Milanovića, Ive Josipovića, Željko Sabo, to nije htio učiniti, ma tko normalan kad vidi njegovu majku, kad vidi tog mladog dečka koji je likvidiran, nije njemu htio dati njegov most, njegov spomenik. O kakvim je to mentalno ljudima riječ? Dobro, to je politika odradila svoje. Znači, građani grada Vukovara su na stranicama gradskim, znači, imali mogućnost da glasuju za ime mosta i bilo je predviđeno da se most zove most Jean-Michel Nicolier. Naš bivši gradonačelnik je to stopirao, vjerojatno je direktiva došla iz Zagreba od vlade, od kog je već došla, i most je preimenovan u most prijateljstva. Dobro da nije nazvan most bratstvo jedinstvo. Kad neko govori, kad ovako govorite, neko bi vam iz ovih provladinih PR službi mogao reći pa nikada vlada ne bi na to utjecala i to. Da ne znamo, možda recimo informaciju iz Splita, gdje je na zatvorenoj sjednici SDP-a Zoran Milanović žestoko napao gradonačelnika Ivu Baldasara zbog jednog sličnog spomenika, to je spomenik palim pripadnicima 9. bojne HOS-a u Splitu. Znači, Milanović se direktno petljao, a Ostoja Ranković ga je oskrnavio. Bojite li se vi da bi evo sad mogli u Vukovaru doći maskirani ostojni specijalci i možda Čekićem oskrnaviti i spomenik Jean-Michel Nicolieru kao što su to učinili u Splitu? Čujte, u Vukovaru je moguće. Mi imamo spomenik palim redarstvenicima u Borovu selu. Sve zgrade gdje ima dvopisana ploča su pokrivene kamerama. I svaki puta ako se dogodi da se ploča razbije, kamere su tu i ima se, vidi se ko je to napravio i može ga se procesuirati i pritvoriti i privesti. Spomenik u Borovu selu nema kamera, iako nije veliki problem instalirati tamo kameru, zato se i događa non stop da se taj spomenik, svašta se radi po njemu, i cvijeće se i vijenci koji se tamo postave se pobacaju. Međutim, institucije ne žele jednostavno da znaju ko to radi, prema tome ne žele ni staviti ni te kamere. Tako da i u ovom slučaju sve je moguće. Ja se nadam da se takve stvari neće događati, ali kažem, kakva je mentalni sklop ovih koji su sada momentalno na vlasti, ne bi nas ni to čudilo. Gospodine Maršiću, ono što smo čuli i sad u prilogu i što je poznato, ali bilo bi zanimljivo da vi to isto komentirate, to je pozivanje Jean-Michel Nicolier na Ženevsku konvenciju. On se uistinu kao jedan građanin Francuske koji se došao srcem boriti za Hrvatsku nadao da je nemoguće zarobljenika, ranjenika likvidirati. On je smatrao da ne mora ići u proboj jer će Srbi poštivati Ženevske konvencije. Ima li veze ime Četnik, Srbin, Veliko Srbin i Ženevska konvencija? Može to jedno s drugim? Izbjegao bi upotrebu riječi Srbin generalizirati na taj način taj dio priče, međutim ovaj drugi dio formulacije mi se jako sviđa, odnosno držim da je istinit, jel? Kod nas je samo grozomorni. Od 45. godine se provlači ljubav
četničke kokarde i kape partizanke, što se može dokumentirati i dokazivati na tisuće načina. I ona je, nažalost, na najgrozoborniji način manifestirana i u Vukovaru, a i na tisućama naših dečki koji su završili u srpskim logorima. Tako da to ne čudi. To je samo još jedan dio cjelokupnog konteksta koji juriša k tome da se uništi cjelokupna Republika Hrvatska, ali dobro, o tom potom, jel? O tom nešto kasnije. Je li vas iznenadio ovaj izlazak sa sjednice svečane gradskog vijeća povodom Dana grada Srđana Milakovića i Dragana Crnogorca? Crnogorac je, eto, praktički desna ruka Milorada Pupovca po novom, a mi u prilogu, a inače SDSS zovemo političkim krilom pobunjenih Srba. Može li ta konstatacija na nekim primjerima uistinu stajati? Opet ću probati izbjeći držati se mišljenja. Znači, idemo se probati držati argumenata. Ta dotična gospoda nisu imala ništa protiv, niti imaju išta protiv, da abolirani četnici, abolirani teroristi i svi ini sjede, pa čak i u Hrvatskom saboru, a protiv njih su podignute legitimne optužnice. Sjećamo se zadnje koja još uvijek čeka negdje u ladicama DORH-a ili već istražnih tijela Hrvatske, protiv Stanimirovića, jel? Niko nema ništa protiv da ljudi poput njega i slični sjede bilo gdje u Hrvatskoj kad legitimni zapovjednik obrane Vukovara, koji vjerujem da je bio kamen temeljac obrane Vukovara, dođe na proslavu Vukovaru, onda to postaje nacionalni problem, odnosno oni ga tako pokušavaju prikazati. Vjerujem da to nije dobar put za gradnju budućih odnosa, a isto tako se nadam i uvjeren sam da korektivnim faktorima koji su izniknuli u Hrvatskoj, a ne pripadaju dokumenti i sličnima, da će doći do jakog i dobrog obrata situacije ka konstrukciji i dijalogu. Ja bih se samo kratko nadovezao na to. Znači, gospodin Crnogorac, on je zamijenio Stanimirovića u saboru. Znači, došao je direktno na njegovo mjesto. Za Stanimirovića se isto tako govori još puno više nego za Merčepa. Znači, ali niti je on osuđen, niti je Merčep osuđen. Prema tome, to je samo njihova propaganda. Znači, Stanimirovića podupiru u svakom pogledu, što god da bude, oni će stojati za njega i za Merčepa, koji nije osuđen, niti je dokazano bilo kakvo ratno, da je počinio bilo kakve ratne zločine, oni su napustili sjednicu. Bitna stvar u cijeloj priči da je samo SDSS napustio sjednicu. Znači, drugi vijećnici u gradskom vijeću koji ne pripadaju SDSS-u su ostali unutri i nisu imali nikakav problem sa time da je Tomislav Merčep bio nazočan. Kome smeta Tomislav Merčep? Evo, vi ste, gospodine Josiću, pričali s njime, vidjeli smo i u kadru. Što ste pričali? Pa dobro, ja i on se znamo dugo, dugo, dugo godina i on pozna moga oca, bio je sa njim veliki prijatelj, tako da oni Blago Zadro su najzaslužniji za obranu grada Vukovara. Znači, oni su utvrdili punktove, napravili su liniju obrane. Kasnije, kad su ova dva druga zapovjednika došli, samo su te linije malo učvršćene. Znači, linije su postavili oni. Da nije njih bilo, vjerujem, ni obrana grada takva ne bi bila. Naravno da smetaju radikalnim Srbima koji su bili i onda protiv Hrvatske i dan danas su protiv Hrvatske. Naravno da im smeta svatko tko je pružao bilo kakav otpor velikosrpskoj agresiji. Za njih smo mi svi zločinci, kogod je pokušao se suprotstaviti toj velikosrpskoj agresiji. Dirljiv je bio i susret majke Jean-Michel Nicolia, gospođe Liliane Fournier. Ona je uistinu se onako izgrlila se sa Merčepom. Bilo je uistinu onako lijepo vidjeti i suborce njezina sina. Kako to da, ne znam, eto, jednoj Francuskinji je lijepo u društvu hrvatskih branitelja, a nekima drugima nije baš tako lijepo. Oni se ne osjećaju ugodno u vašem društvu. Pa oni se osjećaju puno više i puno bolje u društvu onih koji su napadali na Hrvatsku. To je najveći problem u ovome trenutku. Znači, meni je ružno kad netko govori o privilegiranim braniteljima. U Hrvatskoj su privilegirani oni koji su Hrvatsku napadali. Znači, od njih nitko nije ili rijetko ko da je procesuiran. Vi pogledajte od svih aboliranih na kakvim mjestima sjede, od grada Vukovara pa nadalje. Znači, a hrvatskih branitelja koji su bili na prvoj liniji, mi smo svi marginalizirani i nas nema nigdje. Znači, privilegirani su oni koji su Hrvatsku napadali, a ne oni koji su je branili. Gospodine Maršiću, Franko Vidović, jedan od, eto, perjanica branitelja u SDP-u,
je se obrušio na subotnji skup 100% za Hrvatsku, gdje su bili predstavnici stožera za obranu hrvatskog Vukovara, rekao je da ga taj skup podsjeća na 90. Onako, izletilo mu je, izgleda ono što svi oni misle. Što je loše u tome da nekog neki skup podsjeća na 90? Pa ja bih Franku zahvalio na tome. Znači, ja bih mu zaista zahvalio i iznimno mi je drago da je on osjetio i sjetio se kako je ozračje u Hrvatskoj bilo 90. Nadam se da će i rezultati koji slijede iza 90-ih njemu osobno, a i mnogima koji su uključeni u taj udruženi zločinački pothvat rastakanja hrvatskog državotvornog bića, shvatiti da se zaista događa 91. ponovo, iza 90. i da ćemo pobijediti, naravno, u što sam siguran. Kako vi, gospodine Josiću, kad se javi recimo Franko Vidović, za kojeg mi iz Šibenika kažu, on je hrvatski branitelj, ali on nije dragovoljac i on je bio vojni policajac koji se bavio, kao i svi drugi vojni policajci, na primjer, uhiti se jedan branitelj, jedan dragovoljac koji dođe malo s linije u Šibenik na odmor, pa se dečki potuku, što je normalno, u vrijeme rata i odmora, i onda dođu policajci, vojni, koji nikad nigdje nisu bili previše omiljeni i ureduju, ne? I sad on je, naravno, dobio status hrvatskog branitelja, iako je riječ o vojnom policajcu. Kako se vi osjećate kad takvi dociraju? Kad vas, evo, on ili Zoran Milanović uče o tome, a to radi Milanović po savjetima Aleksandera Brauna, on vas sad uči kako se, on kaže, pozitivno treba voljeti domovinu. Pa nitko ne može tvrditi da se 90. ako već njega to podsjeća na 90. nije voljela hrvatska domovina. Ja mislim da se hrvatska domovina nikada nije više voljela nego 90. To su bili dani ponosa i slave. O tome što on govori svakodnevno, nažalost, on govori ono što mora govoriti, politika dirigira sa njime. Ja ne mogu da razumijem da i jedan normalan hrvatski branitelj koji je okusio rat, koji je bio na prvoj liniji, koji je gledao kako njegovi suborci ginu, ne mogu shvatiti da on može tako govoriti kao gospodin Vidović, tako da ne bi se uopće od njega, na njega osvrtao. Mislim da uopće nije vrijedan da spomenemo njegovo ime. Dobro. Na telefonskoj liniji u Vukovaru imamo gradonačelnika Ivana Penavu. Gospodine Penava, dobro vam večer. Dobro večer vama, vašim gledateljima i vašim gostima. Evo, vi ste jedan uistinu od rijetkih gradonačelnika za kojeg, evo, mogu slobodno primijetiti da ispunjava barem neka predizborna obećanja. Umjesto Mosta prijateljstva, ili kako kaže gospodin Josić, Mosta bratstva i jedinstva, dobili smo Most Jean-Michel Nicolier, a sada je otvoren i spomenik Jean-Michel Nicolieru. Kako ste došli na tu ideju da to napravite tako brzo? Niste baš dugo gradonačelnik. Prvo ću se ispraviti, nije da ispunjava neka ili barem neka. Ja se nadam da ću ispuniti sva obećanja koja sam dao, to mi je dužnost i zato sam izviran na ovu funkciju. Što se tiče Mosta, pa gledajte, svojedobno je bila nekakva anketa koju je provodio moj prethodnik, odnosno njegovi odjeli. I anketa je rekla da prilikom imenovanja novopostavljenog mosta koji se danas zove Most prijateljstva, debela većina građana se izjasnila da taj most treba nositi ime Jean-Michel Nicolier. Naravno, dan prije izbora i imenovanja, samo donošenje odluke o imenovanju, odjednom je došlo do blokade cijelog sustava i sva ta glasanja ljudi su pala u vodu i ad hoc, ne znam kako i gdje, donesena je odluka da se most zove Most prijateljstva. Naravno, niko nema ništa protiv prijateljstva i ja i ljudi, moj tim koji je sa mnom, mi smo htjeli ulaziti u to, ostavili smo taj most, neka bude Most prijateljstva, a to nam je dobro i došlo, jer smo pikirali i odabrali glavni most u gradu Vukovaru, pješački most, preko kojega ide i kolona sjećanja i preko koga svako mora proći onako sporo, ne samo autom pojuriti, nego polako pošetati i pogledati i lijevo i desno i osjetio sam da je to zapravo pravo mjesto da na pravi način odamo priznanje Jean-Michelu i zapravo svim onim Jean-Michelima koji su se žrtvovali 91. da bi mi danas mogli živjeti u slobodnoj hrvatskoj državi. Ono što je interesantno, evo vi imate, ja mislim da imate Michelovu fotografiju u uredu gradonačelnika.
Imam ispred ureda. Ispred ureda i tamo je jedna oznaka s kojom se on borio za Hrvatsku i za hrvatski Vukovar. To je oznaka HOS-a na kojoj piše za dom spremni. E sad me baš zanima, je li ikome do sad palo na pamet da vam kaže da to skinete? Pa nije, naravno da nije. Mislim da bi jako slabašni ti argumenti morali biti. Uopće mi je teško i zamisliti kakvi bi argumenti morali biti s kojima bi me neko pokušao primorati da skinem tu sliku. Naravno da prije nešto sam je postavio, nisam je postavio da je ničem pod bilo kakvim pritiskom, jer doista smatram da je njoj mjesto tamo. Možemo imati različite razmišljanje u povijesnom kontekstu, čak i uvažavam da neko može imati sasvim jedno drugo mišljenje. Međutim, taj amblem na toj uniformi, na ovome dečku, na ovome dragovoljcu, govori o kontekstu jednog vremena, kako je rekao moj prijatelj Tomo Josić u vašem studiju, svjedoči o vremenima ponosa i slave, vremenima gdje ovaj mladi dečko, mladi dragovoljac, vođen svojim idealima, nemilosrdno na kraju zatučen na Ovčari, upravo pod tom uniformom, sa tim amblemom, sa tim, ako hoćete, pozdravom, znači oznakom HOS-a i pozdravom za dom spremni, gdje ništa osim hrabrosti, časti, požetvornosti, ljubavi, ništa drugo nije iskazao osim tih pozitivnih karakteristika koje su zapravo vrhunske ljudske vrednote. E sad, ako ima iko karaktera da se usprotivi toj slici i tom junaku, onda ja bih volio vidjeti tu osobu, tog osobenjaka. Na svu sreću, evo, do sada nisam imao priliku. Evo, ali upoznao ga Ivo Baldasar na sastanku SDP-a u Splitu. Zoran Milanović ga je napao zbog spomenika palim HOS-ovcima iz 9. bojne HOS-a. Kad bi vama došao Milanović sutra u ured, što će se možda i dogoditi, i da vam kaže šta, kako to možeš imati ovdje, šta bi mu vi rekli? Iskreno sumnjam da će se to dogoditi, to bi mi čisto bilo čudno. Ne može to doći, ne može tražiti da mi je tata rođeni, a ne Zoran Milanović. Naravno, znanje, odnosno neznanje, može biti isprika i vjerujem da samo neko ko ne poznaje tu problematiku, ko ne osjeća, može iznijeti takve tvrdnje. Osporavati doprinos hrvatskih obrambenih snaga u tijekom Domovinskog rata, njihovu hrabrost, požrtvovnost, mislim da može samo ili netko tko ne razumije i ne zna, ili netko vrlo, vrlo zlonamjeren. I još jedno pitanje za vas, nije direktno vezano uz temu, ali je važno, jer tog čovjeka ne smijemo zaboraviti. Vi ga sigurno nećete, jer vam je šogor. Što je s Darkom Pajčićem? Kako je Darko Pajčić žrtva brutalnosti milicije Ostoje Rankovića? Darko Pajčić je u invalidskim kolicima. Dobro koliko može biti dobro osoba koja je prošla sve što je on prošao. Međutim, ono što moram reći u studiju i ovdje pred vama sa hrvatskom javnošću, dakle, da policajac koji je to sve napravio, policajac kojemu je zapovjednik, vrhovni ministar Ostojić, nije ni jedan jedini dan suspendiran, a protiv njega je pokrenut kazneni postupak za nanošenje teške ozljede. Mislim da dalje ne moram ništa govoriti, da sam dovoljno rekao u kakvoj državi živimo. Ja ću vam reći da bio sam dugo ravnatelj škole, znači na posao nikog nisam smio primiti, niti za spremačicu, kamoli za nastavnika, protiv koga je samo pokrenut postupak. Kako je moguće kod nas da policajci obavljaju dužnost i da se paralelno protiv njih provode postupci i kazneni progoni za nanošenje teške ozljede? To bih volio pitati našeg ministra i ovu našu vrlu vladu koja očito za Vukovar nema niti onaj minimum senzibiliteta koji bi čovjek, normalan čovjek, očekivao. Gospodine Penava, s tim pitanjem ćemo i završiti vaše javljanje. Hvala vam lijepa što ste se javili u Bujicu. Hvala i vama, laku noć. Gospodine Josiću, nećemo sad komentirati Pajčića, iako bi vi to vjerojatno htjeli. Mislim, možete ako hoćete, ali imam ja još pitanja za vas, pa da stignemo sve proći, jer ovo je komentirao Penava. Zanimljiv je bio taj vikend u Vukovaru. Bila je i prvosvibanjska proslava.
To se u Vukovaru slavi tradicionalno kao i u Zagrebu u jednoj šumi, parku koja se zove Adica. I tamo po prvi puta nakon dugo, dugo vremena nije bilo traktorijade, nije bilo rakijanja, nije bilo primitivizma, trubača, nije bilo onih urlika, nije bilo četnikovanja. Kako je to moguće? Kako ste uspjeli hrvatski praznik rada proslaviti na kulturan hrvatski način? Čujte, od postanka Hrvatske države, znači od mirne integracije, to je svake godine tamo bio, mi to kažemo četnički dernek, znači tamo su se sakupljali uz tu glazbu, znači trubače iz Dragačevca, Leskovačke, ne znam ni ja kakvi su sve tamo bili, znači to je bilo jednostavno neprimjereno za Hrvate koji su živjeli u gradu Vukovaru. Ljudi jednostavno nisu voljeli ići tamo na to izletište, a kamoli otići sa djecom, jer je uvijek postavila mu velika mogućnost da dođe do nekakvih ekscesa i do nemilih scena. Mi smo sjedili na savjetu branitelja u gradu Vukovaru i rekli smo da neke stvari moramo mijenjati u gradu. I onda smo došli na ideju da organiziramo ove godine. Znači, grad Vukovar je bio pokrovitelj toga svega i mi smo to poslagali i mogu vam reći da su ljudi bili jako sretni i zadovoljni. Vidio sam tamo tamburaše. Da su mogli doći, da se u opuštenoj atmosferi, bez nekog velikog pritiska sa djecom, da se prošetaju tamo. Bilo je hrane, bilo je za svakoga po nešto i mislim da je taj dan bio, bar su meni tako ljudi govorili, da se nikada ljepše nisu osjećali na tome mjestu od postanka Hrvatske države. Ja se nadam da će tako i u buduće da bude, da će svake godine da bude program sve bolji i bolji, da će sve više i više ljudi tamo dolaziti i da ćemo napraviti... Di su bili traktori? Pa čujte, oni imaju tamo jedan dio koji se zove Dobra voda, koji pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Znači, tamo su oni imali jedan dio koji su postavili. Nikom to ne smeta, nek oni rade tamo svoje. Međutim, ovdje smo mi imali mir i stvarno su ljudi uživali. Nije se ništa čulo od te njihovih trubača i od ovoga, od tih turbofolka i ne znam nija čega. Znači, ovdje su bile tamburice i bilo je lijepo i dostojanstveno i nadamo se da će dogodinu biti još puno ljepše. Evo, gospodine Maršiću, još ste nešto htjeli reći prije reklama. Valja posebno pohvaliti ulogu koordinacije udruga proistekli iz Domovinskog rata, Franje Šoljića, Zaobornija, našeg dragog Peđu i kompletnu ekipu koji su maksimalno uložili trud da se nešto organizirano, konstruktivno unaprijedi. Znači, oni koji su digli na nož protiv ovakve organizacije proslave u Adici, očito imaju problema sa organiziranim, kulturnim načinom proslavljanja bilo čega u bilo kojem gradu. Jel? Vidimo da je sve organizirano i u Zagrebu, u Vukovaru očito nekome smeta kad je organizirano. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Proljeće je pravo vrijeme za uređenje vašeg doma. Salon namještaja Naš dom prava je adresa za to. Veliki izbor kvalitetnog i funkcionalnog namještaja sve na jednom mjestu. Od sada i na novoj adresi u Osijeku, Svetog Leopolda Mandića 111V na Čepinskoj cesti. Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana, Karlovačka tiskara, d.d.
1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Novi hrvatski tjednik donosi: Dr. Matko Marošić, gospodine Lustig, ne priznajem Jasenovac niti bilo koji zločin koji nije dokazan. Nevjerojatno, ali istinito. Za sad utvrđeno 14.000 kloniranih žrtava na jasenovačkom popisu, a za 20.000 pogubljene djece ne postoji apsolutno niti jedan dokaz. Objavljujemo dokumente koji dokazuju laži javne ustanove Spomen područja Jasenovac. Veliki intervju Bože Vukušića. Nobilo i Perković podvaljuju sudu u Minhenu svjedoka Marija Eterovića, koji se prije zvao Duško Erceg, a sva trojica pustili su Arkana iz hrvatskog zatvora 91. Tko kaže da je Hrvatska na koljenima? Imamo hrvatski tjednik. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gosti su Tomislav Jošić i Željko Maršić Zenga iz Stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Gospodo, ne znam ko će mi odgovoriti, ali jeste li vi teroristi? Ja mislim da ne izgledamo kao teroristi, niti se tako osjećamo, iako za neke izgleda da jesmo tako. Nažalost, tamo kod nas u okolici ima naoružani sela, ima ljudi koji pucaju svaki pravoslavni Božić, svaki pravoslavnu Novu godinu. Međutim, njih izgleda službe ne smatraju teroristima, iako su dokazani da su oružjem napadali na hrvatsku državu. Ali oni izgleda za naše službe nisu teroristi. Mi koji smo hrvatsku državu branili, koji smo bili spremni život dati za nju, jedan veliki dio naših prijatelja je i poginio i u Domovinskom ratu, oni nas sada žele nekako izgleda proglasiti teroristima, ali neće im to uspjeti. Evo, ispituju članove Stožera za obranu hrvatskog Vukovara i to iz odjela za terorizam. Mislim, službe, meni nije jasno službe. Kako je to, iz službe za terorizam, šta im fali ljudi? Ja se opet osvrćem na to i nikad to neću prestati ponavljati dok argumentirano je da dokažemo, iako već niz argumenata postoji, da je riječ o široj problematici, o širem planu rastakanja hrvatskog nacionalnog bića. Zadnja prepreka na koju su naišli jesu hrvatski branitelji, dragovoljci branitelji, a zadnja prepreka na koju su se slomili, na koju se počeo slamati taj njihov plan jeste Vukovar. Znači da se dogodilo u Vukovaru ono što se trebalo dogoditi, a trebao se dogoditi kaos, kaos planirani, kaos s njihove strane, tada bi se hrvatsko nacionalno biće vjerojatno rastočilo do kraja. Iza otpora koji je nastao u Vukovaru kreće sve ostalo. Naravno da ljudi koji su pružili otpor, koji su sudjelovali u njemu, treba ih sada dezavuirati na bilo koji drugi način. Stari, dobri Udbin trik je proglasiti ga teroristom. Mi smo utoliko teroristi što smo naučili vladu Republike Hrvatske kako čitati članak 8 Ustavnog zakona. Utoliko smo teroristi što smo dobili odluku Ustavnog suda koja potvrđuje sve naše navode, iako su izazvali ustavnu krizu jer su dezavuirali referendum koji je potpisalo 650.000 građana, a narod je nositelj suvereniteta. I to smo prešutjeli uvažavajući potvrde naših teza koje su napravljene u toj odluci. Jel? A zadnji teroristički čin koji smo napravili jeste 12 strateških ciljeva Stožera za obranu hrvatskog Vukovara koje može pročitati svako, koji su detaljno razradili svi odjele Stožera, od odjela analitike, medijskog odjela i inih, koje nudimo hrvatskom narodu, pa nek pročitaju koliko smo to mi zadojeni bilo kojim destruktivizmom. Jel? Da. Ja bih se samo kratko, Velimir, na ovo osvrnuo. Znači, to je jednostavno pokušaj zastrašivanja. Oni nas žele zastrašiti i jednostavno da nas na taj način nekako maknu, da se mi uplašimo i da ne radimo dalje to što radimo. Mislim da im je to uzaludan trud. Sa tim stvarima nas ne mogu uplašiti. Mi ćemo i dalje raditi ovo što radimo, dok ne budemo došli do bolje i pravednije Hrvatske. O ovim ozbiljnim stvarima, ovih 12 točaka i o nekim registrima ćemo razgovarati nakon jednog priloga koji su svi prenijeli, ali prenijet ćemo ga mi malo
konkretnije. U Borovu selu na mjestu stradanja 12 hrvatskih redarstvenika bio je ove godine i ostaje Ranković, međutim Vukovarci su mu okrenuli leđa. Ranka Ostojića, potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra unutarnjih poslova, da se prigodno okrenite. Krenite mu leđa. Poštovani unutarnji hrvatski državljanice, poštovani operari hrvatskog grada, poštovani predsjednici Republike Hrvatske, predstavnici poslanstava udruga, dame i gospodo, koji sa najvećim teretom upravo ovdje u Slavoniji, redarstvenici su podnijeli najteži. Istočna Slavonija pretrpjela je žrtvu razaranja, no ono što nas danas najviše... Stoga, ako je bilo potrebno od 2001. godine, kad sam prvi put bio ovdje, primiti pruženu ruku da napokon zajedno to napravimo, to sad i napravimo. Nije važno što je to ovaj pružio ruku prvi. Zahvaljujem se na tome i drago je ovu zavrstu. Hvala gospodinu Ostojiću, a sada bih zamolio dostati kolegu Branka Cvitanu, predsjednika Republike Hrvatske, da se prijavi na ovaj. Evo, iz ove snimke se vidi da je to izgledalo ipak puno ozbiljnije nego način na koji su to predstavili u nekim drugim medijima. Niste samo vi iz Vukovara tamo okrenuli leđa, nego sam ja to tamo vidio. I specijalci, i mnogi drugi, svi su, gotovo svi, aktualnom SDP-ovom ministru okrenuli leđa. Vidjeli smo i udovice, i majke, i supruge. Svi su zapravo njemu okrenuli leđa. Nitko mu nije pljeskao nakon govora. To bi trebala biti vijest. Ne znam zašto nije vijest ili znam zašto nije vijest, ali dajte vi sad recite zašto ste mu okrenuli leđa. Pa ja bih samo htio citirati fra Vjenceslava Janjića, koji je, vidjevši tu sliku u Večernjaku, kako smo leđa okrenuli, rekao je samo, pametnom je dosta kad sliku pogleda. Mi imamo toliko razloga samim time kako je se vlada postavila, kako je se ministarstvo unutarnjih poslova postavilo prema Vukovaru, prema tim pločama koje su nasilno pod okriljem mraka postavljali, sa jakim sigurnosnim snagama, sa kordonima policije koji su tamo stajali, sa privođenjima, sa ispitivanjima, sa maltretiranjima, sa Darkom Pajčićem koji je nastradao zbog jedne dvopisane ploče. Znači, Vukovarci imaju toliko razloga da okrenu tome čovjeku leđa, da mislim da ne znamo odakle bi krenuo i gdje bi završio, ima previše razloga. Znači, svi ostali gosti koji su tamo bili, mi smo njih kulturno pozdravili, aplauz je dobio svaki koji je izišao, sem njega, a mislim da je on zaslužio ovo još davni dana. Ima tu možda i simbolike, gospodine Maršiću. Zadnji puta kad su Vukovarci okrenuli leđa Ivi Josipoviću, koji je došao na Ovčaru, čini mi se, njemu su tamo majke. To je označilo zapravo početak njegovog kraja. Znači li ovo da i, recimo, za godinu dana Ostoje Ranković više neće biti ministar unutarnjih poslova, ako je do simbolike? A ja sam uvjeren da je započet proces trajnog, zaista trajnog nestajanja svih struktura koje on simbolizira. On je ovdje bio predstavnik sadašnje vlade Republike Hrvatske koja je sačinjena modelom kojim je sačinjena. Mi smo o tom modelu rekli svašta. Ono što mislimo, ono što su argumenti, rekao sam i malo prije. Jel? A u ovom slučaju smo rekli okrenimo leđa propasti Hrvatske. Okrenimo se Hrvatskoj. Znači okrenimo leđa propasti Hrvatske, okrenimo se Hrvatskoj. U toj kratkoj rečenici mislim da je sadržano sve što treba izreći po ovom slučaju. Ajmo sad... Pošto Željko nije rekao i odgovorio taj dio, pa mi smo sigurni da oni neće biti na godinu na tom mjestu na kojem su sada. Ajmo sad na ovih 12 točaka, možda nećemo stići sve, ali ja ću vas pitati one zanimljivije stvari. Namjerno sam pustio ovaj prilog, jer uvijek kad se dogodi tobože neki skandal, iako ja ne mislim da je ovo skandal,
onda vas ima u medijima. A kada ponudite nešto konstruktivno, kada ponudite neka rješenja na kojima je radio cijeli niz stručnjaka, onda vas nitko ništa ne pita. Ali mi nemamo takav pristup. Ja ću vas otvoreno pitati, konkretno ono što možda ljude najviše zanima, zašto mislite da bi Hrvatska mogla i imala šanse dobiti odštetu od Srbije? Toma. Mislim da je samo ishođenje odštete, znači samo završavanje parničkog postupka, čak i manje bitno u cijelom ovom slučaju. Mi imamo cijeli niz predradnji koje do sada nisu učinjene na adekvatan način, koji bi trebalo prirediti, uraditi i onda dignuti tužbu. Ja vjerujem u pravdu, vjerujem u istinu i sudionik sam i dionik događaja koji su se događali ovdje i uvjeren sam da kao što je Ante Gotovina oslobođen zajedno sa Mladenom Markačom, nadam se da će se to dogoditi generalu Praljku i ostalima, da postoji velika vjerojatnoća poslije presude Haškog suda da mi čak i dobijemo materijalnu odštetu, koliko će Srbija moći isplatiti za koliko godina manje bitno, ali utvrdit ćemo još jednom nedostatnu faktografiju koja je definitivno manjkava na području cijele Hrvatske. Postavit ćemo stvari na svoje mjesto po međunarodnoj klasifikaciji i standardima i onda zajedno sa tom ozbiljnom tužbom nastupiti na Međunarodnom sudu podizanjem odštete. Učvrstit ćemo sve ono što se ovoga trenutka pokušava rasturiti, a to je da se cjelokupni Domovinski rat prljavo, perfidno i nažalost donekle uspješno pokušava pretvoriti u naciji fašistički pokret. Tu leži opasnost. Gospodine Josiću, tražili ste i objavljivanje nekih registara. U Kukuriku Hrvatskoj javno su dostupni registri branitelja, registri dužnika. Javno su dostupne donedavno bili i podaci različitih dužnosnika, što je možda isto sigurnosni problem, jer iako smo mi novinari vrlo radoznali, ali ja mislim da nije dobro da se za, ne znam, šefa obavještajne zajednice zna gdje živi, ima li negdje kredit neki ili nešto, onda ga mogu i ucjenjivati ovi iz banaka, ali na stranu sad to. Vi se zalažete za objavu ukupno 7 registara, pa možemo krenuti redom. Koji su to registri? Recimo, ja bi ovaj prvi nazvao registrom lopova, a to je registar svih koji su sudjelovali u pretvorbi i privatizaciji, te u kojem svojstvu i kojim novčanim iznosom. To je prvi registar. To je prvi registar. On se veže na ključnu obmanu koja se plasira hrvatskoj javnosti. 20 godina mi učimo da je HDZ pokrenuo pretvorbu i privatizaciju, što je notorna laž. Znači, to je notorna laž, ponavljam. I njom se zagađuje hrvatski medijski prostor da bi se prikrile neke druge stvari. Pretvorbu i privatizaciju je pokrenio gospodin Ante Marković 1988. godine na 1989. privatizirajući najveće ishodište novca za buduće pretvorbe i privatizacije, a to je Zagrebačka banka, na čelu sa svojim kadrom, Franjom Lukovićem i inima. Jel? Ovdje leže potke koje bi vodile k budućoj ilustraciji baziranoj na istini i onda bi mogli krenuti dalje u normalnije društvo. Tražite i objavu registra svih pripadnika agresorske vojske. Pa naš vrli ministar branitelja, prije nego što je postao ministar, on je javno govorio da želi da objavi registar branitelja, tako da se vidi tko je bio, da bi se neki lažni branitelji po njima izbacili, iako su do sada, ja mislim, 20 ljudi skinuli sa tih spiskova branitelja. Ali ujedno je tvrdio i govorio da će objaviti registar onih koji su na hrvatsku državu napadali. Nažalost, do objave tih registara, tih spiskova nikada nije došlo. Ispada samo da su hrvatski branitelji lustrirani u hrvatskoj državi, da javno objavljeni su podaci. A sad vidimo i po ovome kako se odvijaju stvari u Bosni i Hercegovini, da će lagano početi lov na hrvatske branitelje. A to je to što je Željko stalno i više navrata rekao, to je to što su htjeli i u Hrvatskoj napraviti. Kod registara svih pripadnika agresorskih postrojbi ima još jedan bitan detalj, bitan za istinu. Vi znate da je ministarstvo priredilo zakon o civilnim žrtvama rata. U nedostatku takvog registra nama će svaki pripadnik srpskih postrojbi koji je ozlijeđen na bojištu moći ishoditi primanja u Republici Hrvatskoj od Republike Hrvatske na način da kaže i dovede dva svjedoka da je dobio granatu pred kućom.
Znači, još ćemo i četnicima dati odštetu iz našeg proračuna. Ako nemamo taj registar. Pa ja sam nedavno imao jedan podatak, sad ne mogu se točno sjetiti, neko mi je pričao da je bio u bolnici i kod njega je ležao nekakav kapetan prve klase koji je 99. godine došao iz Beograda nakon bombardiranja i sad se on liječi kod nas u Hrvatskoj. On je navodno iz Belog Brda, ako se ne varam, ili tako nekako u blizini tamo Osijeka i on sad, znači, nakon tih posttraumatskih stresova koje je doživio tamo nakon bombardiranja, došao je u Hrvatsku, ovdje se liječi i pokušava ostvariti nekakvu invalidnost i mirovinu. Valjda od Hrvatske države. A kod nas kako to sve ide, ne bi me čudilo ni da to od Hrvatske države dobije. Interesantno. Objavit ćete registar svih građana koji se nisu odazvali mobilizaciji tijekom domovinskog obrambenog rata. To je zapravo registar dezertera. Nažalost, to nikad. Ne, to nije. Dobro. Ne, to je gruba reč. Mogli bi ga grubo tako nazvati. To su građani koji se nisu odazvali mobilizaciji. Neka ili buduće, koji su bili u Briselu, recimo. Recimo, neka buduće generacije znaju da je ovaj ili onaj novinar platio kaznu od, ako se ne varam, 400 maraka, valjda. Platio kaznu, Hrvatska država je bila meka i neka je. Platio kaznu, nije otišao na bojište i to je to, ali neka generacija zna. Koji novinar? Jedan novinar. Pa recite koji, mislim, ovo je otvoreno. Ima ih više. Da, ima ih više. Sad pišu vjerojatno u Jutarnjem listu. Napravit ćemo emisiju o tome. Pa oni su danas istaknuti novinari u ovom društvu, vjerojatno dobijaju nagrade, vidjeli smo i ovih dana. I napadaju Savsku 66, u kojoj se, dragi gledatelji, prosvjeduje danas 199. dan. Biće zanimljivo nakon sutrašnjeg 200. dana. Što vi kažete? Dečki su dosta dugo izdržali, gospodine Josiću. Pa izdržali su i moraju da izdrže. Znači, sami su rekli da nema predaje, da se ne mogu pomaknuti odande dok se ciljevi ne ostvare. Nažalost, vladajući nemaju apsolutno nikakvog sluha za braniteljska pitanja, tako da mislim da će ta borba još duže, još dosta dugo da potraje. Bili ste na skupu zajedništva i istrčali ste na Binu. Naravno da smo bili, mi smo to od početka govorili i govorimo to uvijek. Znači, mi dajemo podršku njima i uvijek ćemo stajati za 100%-nih invalida, tu nema priča. Znači, mi smo, to su naši suborci, ljudi koji su najteže nastradali, osim onih koji su poginuli, prema tome mi im nećemo nikada okrenuti leđa. Još evo do kraja, objavit ćete i registar svih pravosudnih djelatnika koji su sudjelovali u političkim procesima protiv Hrvata, studenata i ostalih u komunizmu. Je li ima još živih takvih sudaca? Koliko mi, po našim spoznajama, ima. U Vrhovnom sudu? Tako je, po našim spoznajama nisam rekao gdje su. To pa ste ja sam rekli. Rekao nisam. Gdje ih ima? Dobro. Također, zbog istine. Jel? Sve baziramo na istini, u nju se svi zaklinjemo zbog budućeg prosperiteta, budućih generacija i to se mora znati. Ali ja bih se osvrnio na jedan puno zanimljiviji koji je pod brojem 6. Pod brojem 6 je, ja sam ga nazvao registar torbara, a vi ste ga nazvali malo drukčije. Provjerene informacije ukazano nam je sa nekoliko razina. Da su se vrlo čudni procesi odigravali unutar portfelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje kroz duže vrijeme pretvorbe i privatizacije. Da su postojale osobe i skupine osoba koje su po Hrvatskoj kupovale bezvrijedne dionice, koje su po nominali vrijedile nekih 100, ali u stvarnosti ni jedan. Da su s tim portfeljem odlazile u Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje i iz njega iznosili portfelje, dionice koje su zaista vrijedile i nominalno i stvarno 100, figurativno. Jel? Riječ je navodno o milijardama prevarene vrijednosti, otete vrijednosti i proces lustracije i čišćenja ovog društva i kočenja daljnje propasti ne može bez toga. Jedan registar je po meni jako bitan kojeg ovdje do sada nismo spomenuli, znači registar onih koji su radili za UDBA, koji su radili protiv interesa i tada, rade i dan danas. Prema tome, ako je objavljen to bi bio registar, poduži ako je objavljen, registar. Nema veze koliki je, ako je objavljen registar branitelja kojih ima 500.000, pa ja mislim da tih koji su radili za UDBA nema 500.000, prema tome, zašto se ne bi to objavilo? I registar imovinskog stanja bivše komunističke partije Hrvatske, kasnije SDP-a, od 88. do 91. Kao i popis kompletnog vlasništva imovinsko-novčanih transakcija u razdoblju od 88. do 2013. Tu bi se mogao naći i Goran Radman, naravno, direktor Hrvatske televizije. To je još jedna od poslastica. Znači, javno ću
sa punom odgovornošću izgovoriti pred cjelokupnom hrvatskom javnosti pretvorbu i privatizaciju u velikoj većini slučajeva, ima i časnih izuzetaka naravno, uništili su i odveli u krivom pravcu pripadnici struktura koje danas ruše Hrvatsku. Te strukture se mogu nazivati ili mentalnim komunistima, ili udbašima, ili kako god želite, ali postoji dobro složena i financijski odlično potkovana mreža ljudi koja je to provela i pokrenula. Napomenut ću da je gospodin Manolić, iako tada pripadnik HDZ-a, ali sigurno on dušom nije bio nikad HDZ-ovac, morao je biti tamo gdje je, moralo ga se i trpjeti, na sastanku vlade, tada je bio predsjednik, snažno lupao papirima na stol i rekao, ko ne prihvati ovakav zakon o privatizaciji, može istog trenutka otići iz HDZ-a. Jedna pikanterija. Druga pikanterija, kako je SKH, SDP, odnosno sadašnji SDP, pretvorio te nekretnine iz vlasništva koje je tada bilo društveno u državno, pa onda svoje, bit će fenomenalno zanimljivo proučavati. To bi bilo to. Imamo još jedno aktualno pitanje, gospodine Josiću, za vas. Oluja, proslava Oluje, ta dilema koju je opet nametnuo Milanovićev PR tim, jel se boji zvižduka u Kninu, u Kninu ili u Zagrebu? Svečana parada. Ja sam zato uvijek da se to napravi u Kninu. Mene ne bi začudilo da gospodin Milanović u nekom desetom, u listopadu ili u početkom studenog isto sa takvim prijedlogom izađe da se kolona sjećanja napravi recimo u Zagrebu, pa da ne bi napravili veliku gužvu u gradu, mogli bi dva kruga oko Bundeka ili oko ovoga, kako se zove jezero? Jaruna. Oko Jaruna prošeta, tako da ne čudi nas ništa to. Od njih jednostavno oni se boje velikog skupine domoljuba. Zna se da se i u Kninu i Čavoglava okupio jedan veliki, veliki dio ljudi 5.8. i oni jednostavno to žele pokušati marginalizirati i spriječiti. Ja sam uvijek za to da se održi u Kninu. Ići ćete u Knin i u Čavoglava? Naravno, naravno. Kao i svake godine. Gospodo, to bi bilo to za danas. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Za kraj ću samo eto reći da je danas bio jedan veličanstveni posljednji ispraćaj, da je danas posljednji puta ispraćen pukovnik Hrvatske vojske, dragovoljac u obrani Republike Hrvatske, pukovnik HVO-a i ratni zapovjednik specijalne postrojbe Garavi, Vinko Žuljević Klica. Evo, pustit ćemo i telop. Pogreb je bio na Markovu polju u Sesvetama, tamo se okupilo više tisuća ljudi. Mi ga namjerno nismo snimali iz pijeteta prema obitelji i znamo da pokojni gospodin Žuljević to ne bi volio. U svakom slučaju obitelji i prijateljima izražavam najiskreniju i duboku sućut i mogu samo evo reći hrvatski vitez Vinko Žuljević s nama je. To bi bilo sve za danas, dragi gledatelji. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta. Pozdrav svim Hrvaticama i Hrvatima. Doviđenja.